To su bile djevojke, buduće balerine iz škole za balet i ritmiku. Iz nekog razloga svaka djevojčica u svom genetskom kodu ima upisanu želju u jednoj fazi da postane balerina, nakon toga da nosi samo rozo. Nekima se snovi i ostvare, a važna stepenica na tom putu do postanka prave profesionalne balerine i škola za balet i ritmiku, državna umjetnička plesna škola s programima obrazovanja za klasični balet i suvremeni ples. Koje su tamo novosti, što rade prema kraju školske godine, doznaćemo u razgovoru. S nama su Antonijeta Šeketa-Glajh, pročelnica baletnog odjela škole, i Almira Osmanović, balerina i nacionalna prvakinja. Dobro nam došle. Hvala lijepo. Možemo predstaviti i djevojčice, balerine, koje su nam plesale. To su djevojčice koje pohađaju odjel klasičnog baleta. Evo, učenice su drugog, trećeg i četvrtog razreda našeg odjela i mi smo vam pokazali jedan dio sa naše buduće produkcije koju ćemo držati 26.3. a koja se zapravo održava iz razloga što naša škola mijenja ime u naziv Umjetnička plesna škola Silvije Hercigonje. Pa nam je to jako, jako bitno da jednostavno pokažemo Zagrebu i cijeloj Hrvatskoj da je teta Silvija bila izuzetno bitna za plesnu umjetnost našeg grada. I tako da smo upravo time željeli odati počast, s obzirom da naša škola zapravo proizašla iz baletnog studija Silvije Hercigonje, koja je radila pri Malom kazalištu Trešnja i tijekom svih godina, to je bilo od 71. do danas, znači škola je stekla svoju samostalnost i od tada radimo kao umjetnička škola, odnosno plesna škola. A prije nego što je postala nacionalna baletna prvakinja i prije nego što se obrazovala na elitnim svjetskim baletnim školama, Almira je upravo radila s tetom Silvom. Pa teta Silvija je, znate, da nije bilo tete Silvije, ne bi mene danas kao balerine bilo. Vjerojatno bi nešto drugo bilo. Teta Silvija i Malo kazalište Trešnje bilo moje susjedstvo. I ja sam vidjela te ovako slatke balerinice kako idu sa nekakvom vrećicom i znala sam da one u toj vrećici imaju suvog punđice. Idu prema tom teatru da tamo nešto postoji prekrasno što bi ja, evo kao što ste rekli, voljela biti. Jel? I tako sam došla tamo, vidjela sam jednu divnu predstavu. Upisala sam se u baletni studio i de facto je teta Silvija mene odgojila skroz do mog odlaska u teatar, u Hrvatsko narodno kazalište. Onda je pozvala tadašnjeg ravnatelja baleta i kad je ona sa mnom odradila cijeli program, naime kad sam ja odlučila biti balerina, jer to je ipak studio, to nije škola tada bila, jel? A bila je samo škola na Ilirskom trgu, onda, a ja se nisam željela od nje odvajati. Onda je ona sa mnom cijeli program, je li ona isto tako išla po u školi, završila je metodiku u Engleskoj, ona je imala program, samo nije to bilo sve, kako bi se to reklo, verificirano. Jel? I onda je ona sa mnom to odradila, dakle, bez te neke potvrde i diplome, ja sam to sve, nisam de facto imala. Je li bila stroga? Bila je jako stroga, bila je strašno temperamentna, bila je stroga i bila je dobra ujedno. Ona je bila, znate, osim što je bila veliki pedagog, bila je veliki koreograf. Ona je radila velike predstave i to su vam bile maestralna djela. To su bila djela, komponirala se glazba. Stvarali su se kostimi, recimo Ljubica Wagner je radila kostime, Augustinčić je radio svjetla, Bersa je pisao glazbu. To su bila velika baletna dječja, male dječje koreografije, dakle za djecu, ali velike koreografije. Znate, ona je baš bila bez nje de facto i bez tog jednog početka, ne bi ni bilo ovoga daljnjega. Poslije je to Antonijeta sjajno preuzela i onda i to je sad, ja se nadam da će se uspjeti, ne znam, napraviti i cjelovita srednja baletna škola, tako da ta djeca poslije te baletne škole niže ne moraju ići tražiti gdje će se upisati dalje nego. E sad, vi ste bili ravnateljica ove škole, ali zašto vam je bilo toliko bitno promijeniti ime i zašto to toliko ističete? Gledajte, nije nam bilo toliko bitno promijeniti ime. Prvo je zapravo prije puno, puno godina, 92. kada sam ja iz HNK došla u našu školu, koja tada de facto nije imala status škole, nego je bila u sastavu Gradskog kazališta Trešnja. Trebalo je zapravo beskrajno puno i truda i vremena da bi se dokazalo gradu da još jedna škola zaista je potrebna ovom gradu. I tako da smo nakon stvarno dosta problema uspjeli tek 94. godine osamostaliti školu, zapravo izdvojiti je iz sastava Gradskog kazališta Trešnja. I od tada škola ima svoju pravnu osobnost i što je zapravo, to je prva škola u Hrvatskoj koja je imala zapravo dva odjela unutar same sebe. Znači imali smo odjel klasičnog baleta, što je bio baza, i odjel ritmike i plesa.
Znači, nakon tijekom svih ovih godina gdje je stvarno se pokazalo da je ta škola potrebna, da jako puno djece polazi našu školu, s obzirom da je, nažalost, sve manje interes za klasični balet, jer je beskreno težak, beskreno zahtjevan, pokazala se zapravo... Ovak plesat neke drugo da, nego klasičan balet. Pokazala se zapravo potreba za suvremenim plesom, koji je sada nekako puno aktualniji nego klasični balet. I upravo iz tog razloga, 2013. godine, naša škola je uspjela ostvariti tu želju da postane i srednja škola suvremenog plesa. E, tu dajete zapravo djeci i zvanje. Tako, i tu dajemo zvanje scenskog plesača koje se nakon 4 godine srednje škole, zapravo nakon tog obrazovanja djeca odškoluju da bi mogli biti samostalni scenski plesači. Ali vi ste pitali zašto Silvija Hercigonja? Logično je da je Silvija Hercigonja, jer ona je u tom kazalištu tada Trešnja, Trešnjevka, sada Trešnja, jer ona je pokrenula sve, ona je pokretač plesa, ona je cijelo pokretač svega. De facto preko mene sa školom, jer ja sam s njom završila, ali bez diplome. Ali sam otišla poslije u HNK i poslije u Rusiju, u Vaganovu, gdje su me primili na temelju mog znanja. Dakle, ona je pokretač svega i to je... Zapravo vi, jer niste željeli da teta Silva ode. Tako je, neki način. Mnoga su djeca prošla kroz njezine ruke, mnogi se sjećaju njezinog specifičnog glasa i, kako ste i sami rekli, strogoće. Možete li se još malo prisjetiti kako su izgledali ti dani? Tko su vam bile kolegice, možemo reći, na pozornici? Znate, mi smo vam imali jednu divnu energiju. Ja neću to nikad zaboraviti, to je bila moja obitelj. Ja sam odrasla u tom kazalištu. I uvijek ću se sjetiti, Ja sam to veselje me pratilo kroz cijeli moj život. Ona je uvijek bila vesela, šarmantna, duhovita i sve to prenosila na nas. I mi smo živjeli u jednoj zajednici ispunjeni ljubavlju, što je vrlo važno. Ja kad sam došla u teatar, ja nisam imala ni zlobe, ni ničega, osim jedne velike ljubavi i želje za plesom. Što danas, nažalost, po školama različitim uvijek se nekako profesori, uvijek se nešto događa, uvijek. Ali recimo što sam ja još nešto imala kao jedna mlada balerina, veliko scensko iskustvo. Ja sam došla u HNK, ja se nisam pozornice bojala. Tko su bili plesačice tada u HNK? Tada je bila Vesna Butorac, tada je bila Silva Muradori, Maja Srbljenović, Turku, Marin Turku, mislim, to su bile velike zvijezde, Milena Leben, Slavica Prebeg. To su bile, znate, mislim, kad sam došla u HNK, kad sam sve te njima, Marina Kraus, kad sam vidjela sve te zvijezde, onaka, ali, znate, nisam imala straha. Nego, ja se sjećam prve probe Papisa Ivana, Miljenko Vikić je radio, imala sam, ne znam, 18 godina i imala sam jednu ulogu, onako malo moderniju, ali vrlo zahtjevnu izraženu glumačku, trebala sam se šibat, trebala sam, što kad netko dođe iz baletne škole se sad mora šibati, nešto tam ludovati. Ja sam to sve radila, ovi su svi ostali u šoku, kak je mala izražajna i kak se mala ne srami. To je ono da ti nemaš straha, što je teta Silvija, recimo, svima nama davala. Ali zanimljivo je kako nije nikad bilo muškaraca u našoj profesiji, a u Selskoj je jedan dom dan danas za dječake koji su bez roditelja. I ona je došla ravnatelju, dogovorili su se i došlo je 30 dječaka kod nas jedan dan. I onda ih je ostalo 15 i mi smo s njima radili predstave. Oni su bili naši partneri, oni su bili moja podrška, oni su se u štrampice kupili, se suspenzor, obuklo, opralo, čistilo, onak bili su sjajni. Ti dečki su... E sad imamo još... Jedan je čak završio kao plesač. Imamo sad još toliko vremena malo reći što vas čeka sad pred kraj školske godine, zašto su vam te produkcije toliko važne. Znači, naša škola uobičajeno svake godine na kraju školske godine želi prezentirati rad tijekom godine i uvijek imamo godišnje produkcije. Ove godine smo ju pomaknuli malo ranije i sad se desila jedna ovako zgodna situacija, Orašar, koji je inače božićna predstava. Mi ćemo 26. znači u ponedjeljak prikazati prvi čin Orašara koji je zapravo prilagođen našim učenicima. I stvar je u tome što smo mi to trebali održati negdje oko Božića, međutim stvar se prolongirala pa ćemo sad malo promijeniti naziv pa će to biti proljetni Orašar, tako da ćemo 26.3. imati... A u proljeće i pada snijeg. Tako je, da. S obzirom kako se to vrijeme promijenilo... Je li to javno? U Travnom će biti, da. Znači, kulturni centar u Travnom, tamo će biti predstava. I sad, ako smo možda nekoga zainteresirali, možda nekog dječaka kojih uvijek nedostaje, rekli ste i sami, kad su upisi? Upisi su u 6. mjesecu, znači na kraju školske godine, negdje sredinom 6. mjeseca. Postoje i ljetni upisni rokovi i jesenski.
Što se tiče dječaka, naravno, uvijek su nam dobro došli. Za sad imamo 3 dečka na odjelu suvremenog plesa u srednjoj školi, a želja nam je da ih ima što više. A od koje godine, znači, djevojčice već trebaju razmišljati o upisu? Je li to paralelno s osnovnom školom? Pa, nažalost, nije. I tu su sad problemi, upravo je naše ministarstvo, tako, tu je malo u koliziji upis srednje škole sa završetkom, znači, srednje baletne škole. Pa se nešto razmišljalo o pomicanju dobne granice, mada ja osobno smatram da je negdje 9-10 godina najidealnije za upis djece u prvi razred baletne škole. Tako i u Rusiji. Da. Hoćete li vi se baviti pedagogijom? Pa znate, ja se već odavno bavim, ne radim u školi, ne radim, ali ja se pedagoški bavim i sa glumcima. Ja sam izvanredni profesor scenskog pokreta na Akademiji u Splitu. Sa glumcima mladim radim, budućim glumcima, i to je vrlo zanimljivo. Radim ovdje u Libertasu, radim sa mladim pjevačima, budućim solo pjevačima u Puli, tako da taj dio, a naravno da vodim i vježbe i da isto tako ne sa ovako najmanjima, ali sa malo starijima radim, tako pedagoški se ipak na kraju nekak svi bavimo. Puno uspjeha. Čestitamo na svim ovim promjenama. Želimo vam još nadogradnju ove škole, da postanete jedna lijepa srednja škola i da se konačno i ovdje zaokruži to obrazovanje i ta tradicija koju Zagreb ima, prelijepih vrhunskih balerina i u osnovi plesača. Tako i takvih. Hvala vam na gostovanju u našoj emisiji.